Nekad i sad, Mirku Račkomu. Nekad je bila četna sličica očiju krupnih bijeloga čela, nikada nije vješta kičica skladnijeg našla duha i tijela. Nevina riječ joj, drobna ptičica, ševina pjesma vedra i smjela, duša joj bješe slatka pričica momačkog srca, čista i bijela. Sada pak, Bože, oči pažljive nalaze na njoj zjeni lažljive, patvoren zub i glumački osmijeh. Kad sam joj sinoć prst poljubio, pitah se, zar si ovo ljubio, pitah, i prokleh život kroz posmijeh.